Pozdrav poštovani gledalci i dobrodošli u naš novi video. Danas ćemo vam predstaviti slike više modela montažnih kuća čije se cijene kreću već od 5000 eura. Prema trenutnim podacima ove kuće bi trebale biti dostupne na našem tržištu već krajem 2021. godine. Ne zaboravite da se pretplatite na naš kanal i uključite zvonce za notifikaciju kako bi dobili obavijest o novim ponudama.